U subotu smo opet svi na Mavrincima. Stadion Bebe Haramije, 15 sati, 19. kolo, 3. HNL Zapad. Grobničan, Cres. U prošlom kolu 0-0 s Napredom na Grobniku. Sad je vrijeme za 12. ovosezonsku pobjedu momčadi Dušana Grujevskog i Dunje Štokan. Momčadi koja čvrsto gazi prema jedinstvenoj drugoj ligi. Svaka utakmica, kao što sam rekla, nam je bitna. Treba raditi, zasukati rukave i biti bolji, ne svaku sljedeću utakmicu. Znamo koji su nam ciljevi, znamo što želimo. U prošlom kolu lopta nije htjela gol na način na koji se to događa jednom u 100 utakmica. Ove subote mora biti i bit će još bolje. Komotempera vam opet omogućava live stream na našem YouTube kanalu, Facebook profilu i YouTube kanalu mreže Novinet. Gledajte Grobničan u prijenosu uživo ili još bolje, dođite na stadion. Subota na 3 ure, Grobničan, Cres. Svi smo na Mavrincima.